samo pravo mikrofon prema kameru. Ja ocjenjujem da je taktika bila dobra, uspješna, bilo je angažirano dovoljno policijskih snaga, dovoljno policijske opreme i u okviru svih standarda koje rade svjetske policije odradili smo ovaj zahtjevan policijski posao. Kako komentirate incident koji se zbio na zapadnoj tribini? O kojem incidentu govorite? O incidentu na zapadnoj tribini se dogodilo. Dakle, komentiram ga ovako kako ste rekli, vidi se navodno gušenje navijača, ako pričamo o snimci koja je objavljena na nekoliko portala i koja se uporno zadržava kao visoko vrijedna vijest, dakle radi se o postupanju policijskih službenika, uspostavi narušenog javnog reda, dvije osobe sa zapada su privedene zbog gađanja policijskih službenika i gostujućih igrača dijelom, dok je još utakmica i trajala. Privedene su zbog narušanja javnog reda i mira, uporabljene su sredstva prisile i to je tjelesna snaga u sigurnim uvjetima, osobama se nije dogodilo ništa, dakle nemaju nikakvih ozljeda. Za razliku od do sada 14 policijskih službenika koji imaju od njih neke i teže ozljede. Imamo jednog policijskog službenika koji ima frakturu kuka, imamo policijskog službenika koji ima ozbiljne ozljede vrata i glave nastale usred djelovanja upaljenom bengalkom koja ga je pala ili mu je prislonjena. Rašlanjujemo još samo događanje, imamo dakle još i za sada 12 službenika koji imaju ipak nešto malo lakše ozljede i nastale usred kretanja, postupanja, izravnog kontakta i sa navijačima i sa činjenicom da su nakon cjelodnevnog rada na području cijele naše županije praktički u okviru ovog osiguranja imali jedno intenzivno postupanje pa je došlo i do ozljede. Od sinoć kolege su s njim u kontaktu, osobno se nisam čuo, obići ću ga kad se stvori prostor, zato jer zaista imamo dosta posla, ali sigurno nam je rukama KBC-a Split i ponovo zahvaljujem kao i bezbroj puta do sad na iznimnoj skrbi i za policajce i za navijače koji su trebali i imali potrebu za medicinskom pomoći. Možete li decidirano reći da ipak da nije bilo prekomjerne upotrebe? Mogu decidirano kazati da nije bilo prekomjerne uporabe sredstava. Nikakav video koji su pojavili na medijima, društvenim mrežama gdje se ljudi tuku dok su na podu. Ako ste dobro gledali ta videa, vidjet ćete da tamo na jednom slučaju tri policijska službenika fiksiraju osobu na terenu, osoba je ipak alkoholizirana, pruža otpor veći nego što bi pružao neko ko je u nekakvim normalnim uvjetima događanja. Dakle, tri policijska službenika postupali su iz razloga sigurnosti upravo te osobe, jer kad postupaju tri policijska službenika fiksiraju zglobove i naprave zahvate za koje su obučeni i istrenirani, onda su najmanje mogućnosti za odljed. I to je sinoć bilo i prikazano. Razumijem pogled s druge strane. Osobno sam 33 godine policajac, ali navijač i razumijem frustraciju, razumijem pogled subjektivno s druge strane kada kažete evo tri policajca ga napadaju, zaista u tom momentu je ta osoba najsigurnija na stadionu. Nisam mjerio te nerede, niti mi u policiji mjerujemo nerede. Mi vam možemo samo kazati da smo se mi potrudili i ovaj put i preventivnim mjerama i ovim mjerama koje su sinoć bile da najprije odradimo sve da do nereda ne dođe, a kad nereda dođe da postupamo sukladno načelu razmjernosti. Međutim, niz je drugih struka, institucija koje trebaju dati odgovor i komentar na ovo događanje u sinoć. Policijski službenici su sinoć pokazali da su spremni uspostaviti red. Red smo uspostavili, vidite, danas u Splitu ponovo miran grad. Ja mislim da je danas vrijeme da i drugi se očituju i kažu šta imaju vezano za i sinoćnje događanje i opće tu i kulturu nasilja ili o čemu sve možemo pričati kad je u pitanju i stadion ali i ulica. Policijski službenik ili uništanje u vojni ili bilo kojem drugom prekršaju bit će danas tijekom dana ili su već neki privedeni na prekršajni sud i to jednako i navijači iz Zagreba, pripadnici navijačke skupine Dinama i navijači iz Splita i Dalmacije u pravilu navijači nogometnog kluba Hajduk.